Poema domovini. Naziv je izložbe slikarice Blaženke Pleše koja kroz 7 portreta i 14 pejsaža prikazuje hrvatske duhovne velikane, ali i prirodnu raznolikost te bogatstvo naše zemlje. Imam 7 portreta, od toga su 3 velika za 3 naša karitativca svetog života koji su svima poznati, majka Terezija, biskup Lang, i u izlogu se nalazi 3. portret, to je otac Ante Gavrić. Ostalih 4 su manje poznati, a ono da bude 2 puta više, to je 14 pejzaža iz svih godišnjih doba i od Slavonije do mora, preko Velebita, preko Plitvica, jednostavno cijela domovina u svim godišnjim dobima. Tako da imamo ono prvo što smo sretni, ali ovo što nam je dobro, nek nas naši sveci vode putem dobra, da sve bude bolje i bit će bolje. Ja sam optimist. Ono što volim reći, pozitivna misao pokojnog profesora Goluba, koji kaže da smo mi ono što nosimo iz svoje grudi gdje smo rođeni. Ono što ta zemlja daje, to smo mi. A kad pogledamo ovu izložbu, ove pejzaže, krajolike, to je jedna ta ljepota Hrvatske da je porodila, odnosno dala takve uzore kao što je biskup Lang, otac Gavrić. Izložbu je organizirala zaklada Čujem, vjerujem, vidim, koja dugi niz godina vrlo aktivno pomaže u ostvarenju brojnih kulturnih sadržaja, pa između ostalog i ove izložbe. Izložba je već to nejan niz koji se događa u našem prostoru Medveđićevoj 16. Od samog početka osnivanja zaklade, skoro svaki mjesec imamo nove izložbe. Na tom prostoru smo spremni ustupiti prostor onima koji imaju svoje talente da ih pokažu drugima, a ne način da uljepšaju boravište nama koje ovdje radimo i svima koji dolaze u ovaj prostor. Na neki način je ovo jedan kulturni atelje koji posjećuju ljudi koji nisu osobe s invaliditetom, a to je zapravo bio cilj da se integriraju osobe s invaliditetom u redovne društvene uvjete. Dakle, prije svega ovo je udruga koja njeguje kulturu i uključivanje svih ranjivih skupina u onu kulturnu ponudu grada Zagreba i šire. Iako je po struci arhitektica, ovo je 17. samostalna izložba koju je ostvarila kroz 40 godina likovnog stvaralaštva. Kako je i sama rekla autorica, u prirodi nalazi trajni izvor inspiracije. Ova izložba u Medulićevoj ulici bit će otvorena za sve posjetitelje sve do 21. veljače.